Nalaz osobe koja se jučer javila zbog sumnje na koronavirus je negativan. Kazao je to Dino Kozlevac, načelnik stožera civilne zaštite Istarske županije, odmah nakon što je u Zavod za javno zdravstvo Istarske županije održana konferencija za medije. Stožer civilne zaštite Istarske županije izvijestio je javnost kako je osoba sa negativnim nalazom na koronavirus bila u Italiji, dakle stigla je sa rizičnog područja. Riječ je o osobi koja je bila febrilna, sama se javila, pa je odmah preventivno smještena na odjel za infektivne bolesti Pulske bolnice. Što se tiče opće bolnice Pula, pored odjela za infektologiju je postavljen privremeni šator, odnosno gazibo, u smislu koji služi ima funkciju za zdravstvene djelatnike koji su u potencijalnom kontaktu ili u pregledu sa pregledanim osobama koji su sumnjom na koronavirus, za njihovu dekontaminaciju itd. Znači, to je jedna investicija koju je obavila opća bolnica Pula i to je u funkciji od današnjeg dana. U odnosu na jučerašnji dan došlo je do novog protokola, odnosno došlo je do protokola isključivo za ustanove socijalnog tipa, znači za socijalne ustanove, oko načina ponašanja sa njihovim štićenicima, domova itd. I ona je proslijeđena preko upravnog odjela za zdravstvo Istarske županije svim nositeljima socijalne skrbi u našoj županiji. O mjerama zdravstvenog nadzora govorila je doktorica Jasna Valić, koja je rekla kako se u Istri ne provode nikakve mjere zdravstvenog nadzora, nego taj dio posla radi i Primorsko-goranska županija, što znači da do danas niti jedna osoba s područja Istre nema potvrđeni nalaz. Nadalje, doktorica Valić govorila je i o kretanju ovogodišnje sezonske gripe. Gripa je počela jenjavati, prijave se tjedno prikupljaju utorkom, onda se to sve skupa zbraja u Hrvatskom zavodu i u ovom trenutku od početka sezone u Istri je oboljela prijavljena 764 osobe, a ono što je interesantno ovdje, recimo što vjerojatno je slično i kod korone, to kad gledate dobnu raspodjelu, ovdje su vam mala djeca, znači ona nisu imuna na gripu, zato jer je nisu imala kad upoznati virus gripe, ni zaraziti se, uglavnom se ne cijepe, jer najčešće cijepimo ove starije od 65, tako da vidite da kad gledamo dobnu distribuciju, to su vam djeca do 14 godina, ona najčešće oboljevaju u sezoni gripe. Ovi 65 plus jako manje oboljevaju, ali kod njih je smrtnost najveća, zato njih cijepimo. I za kraj treba reći kako je stožer već odredio mjesto na širem području Pule za eventualnu karantenu zdravih osoba, ako uopće ono bude potrebno. I ono će moći prihvatiti od 50 do 100 osoba. Nova rizična područja su Japan i Iran.